Suverenitet, teritorijalni integritet i nezavisnost BiH ključni su uslovi za svaki oblik podrške i institucionalne saradnje međunarodne zajednice Evropske unije, Sjedinjenih država pa i Hrvatske prema BiH. Izjavila je danas u Sarajevu predsjednik Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović prilikom prve zvanične posjete. Izrazila je želju da BiH i sve države u regionu ostvare punopravno članstvo u Evropsku uniju i NATO. I tu ću učiniti sve što je u mojoj moći kako bih i dalje i u ime Republike Hrvatske, ali isto tako i osobno, nastavila držati tu pozornost međunarodne zajednice i Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a na Bosni i Hercegovini. Dobrosusjedska saradnja Hrvatske sa Bosnom i Hercegovinom apsolutno uvažava suverenitet, teritorijalni integritet i nezavisnost, uključujući potpunu konstitutivnost Srba, Hrvata i Bošnjaka, te ravnopravnost ostalih naroda, poručila je Grabar-Kitarović. Hrvatski predsjednik je naglasila da podržava napore Europske unije vezane za Bosnu i Hercegovinu, te dodala da od Hrvatske možemo očekivati pomoć. Bez ikakve paternizacije da će Republika Hrvatska uvijek biti na raspolaganju i političkom potporom Bosni i Hercegovini na putu u europske i euroatlantske integracije, ali isto tako i vrlo konkretnom pomoći kad je riječ o svim reformama, o izgradnji institucija i svemu ostalome što čeka Bosnu i Hercegovinu na tom pa prilično dugačkom i kompliciranom putu. Zahvalnost Hrvatskoj za dosadašnju pomoć na evropskom putu nije sporna, kaže predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Mi smo veoma zahvalni za snažnu podršku koju na putu ka Europskoj uniji i Briselu imamo od Hrvatske, čak i na vrlo snažnoj ličnoj podršci koju smo imali i ranije i u pozicijama dok je bila ministrica inostranih poslova i sada dok je predsjednica Hrvatske. Ivanić je optimista i u pogledu razvoja odnosa Bosne i Hercegovine i Hrvatske, pri čemu je naglasio da očekuje mnogo bolji položaj i zaštitu prava i interesa Srba u Hrvatskoj. Okay, ja se nadam da će ta pozicija biti sve bolja, da će se unapređivati i da će ti odnosi bivati sve bolji i da će zaštita Srba u Hrvatskoj biti što je moguće bolja. Mislim da je to jedna tema u kojoj treba pokazati spremnost i međusobnu saradnju i mislim da ta pozicija treba biti tačka spajanja, a ne tačka razdvajanja. Uvijek ističem da su nacionalne manjine bogatstvo Hrvatske i da ću se zalagati ne samo za punu provedbu dosadašnjeg zakonodavstva, uključujući i ustavno zakonodavstvo o pravu manjina i svih drugih relevantnih zakona i propisa, već ću nastojati i unaprijediti prava manjina i isto tako na isti način ustrajati i na pravu i hrvatskog naroda, odnosno hrvatske manjine u susjednim državama. Odgovarajući na novinarska pitanja o položaju Hrvata u BiH i zaključcima Hrvatskog narodnog sabora o federalizaciji Bosne i Hercegovine i novoj međunarodnoj konferenciji za BiH, Kitarović je rekla da niko ne bi trebao da zamjeri predsjedniku Hrvatske što se interesuje za status i položaj Hrvata u BiH. Ona je pozdravila patriotski odnos Hrvatskog narodnog sabora prema BiH, ističući da sva ključna pitanja u Bosni i Hercegovini, poput uspostavljanja i funkcionisanja vlasti na svim nivoima, treba postići saglasnost sva tri konstitutivna naroda. Kitarovićeva je odbacila mogućnost ukidanja bezviznog režima za građane Bosne i Hercegovine.